ja se sjećam mog proučavanja Šrimad Bhagavatama, Bhagavat Purane. Prvo pjevanje je za još skoro 300 stranica veće od Bhagavad Gita. I imao sam 19 godina tada. I sjećam se koliko mi je bilo zapravo teško razumjeti taj tekst. Osjećao sam, nešto sam razumio i osjećao sam da je to znanje jako važno. I htio sam ga stvarno apsolvirati. Tako da sam odlazeći na predavanje na faks, zapravo trošio vrijeme proučavajući Šrimad Bhagavatam. Ne zato što sam bio ljen i nezainteresiran, već zato što prva predavanja na mom fakultetu su bila zapravo uvodna predavanja o temama kojima sam ja već učio u srednjoj školi, jer sam išao strukovno u srednju školu, pa onda za one koji nisu išli u tu specifičnu školu je ta predavanja bila nužna, za nas koji smo prošli smo to već znali, pa sam provodio vrijeme proučavajući Bhagavatam. Zapravo sam još u vojsci počeo proučavati Bhagavatam. I čitao sam tako da bih u svaki dan čitao dva puta isti dio teksta. Ne znam, 15-20 stranica bih čitao, onda bih se vratio i ponovo bih čitao taj isti tekst i zapisivao. I, znači, 1000 stranica teksta filozofskog je ozbiljan posao, ali mi je to pomoglo da apsolviram terminologiju i filozofske koncepcije koje su opisane u Bhagavatamu, tako da kad sam kasnije čitao drugo, treće, četvrto, peto, šesto, deseto, jedanesto, dvanesto pjevanje, mi je bilo puno lakše. To mi je išlo samo nadovezivanje. Ali u isto vrijeme, ako želite stvarno učiti dubinski u tekst, ponavljanje majka mudrosti, onda čitate ponovo i ponovo i ponovo. 2, 3, 4, 5, 6 puta, koliko god treba. Cijeli život, jer je ovo cjeloživotno obrazovanje. Znači, to duhovno znanje funkcionira po principu da jedan dio tog znanja usvajamo intelektualnim putem, ali veći dio tog znanja se razotkriva. Dakle, proučavanje ovog znanja, za proučavanje ovog znanja nije dovoljno samo intelektualni napor, već zahtijeva usvajanje određenih navika, kvaliteta, odlika ili kako god to nazvati, koje zapravo zahtijevaju ozbiljan rad na promjeni karaktera, promjeni sustava vrijednosti. Dakle, poniznost, strpljivost, tolerancija, stav služenja, napuštanje narcisoidnosti, egocentričnosti i tako dalje, to su ozbiljne stvari. I ako želite stvarno razotkriveno znanje, onda je nužno raditi na tom. Jako ozbiljno raditi na tom. Ali ne izvenski. Mnogi sljedbenici puta bhakti, namjerno govorim sljedbenici, ne praktikanti puta bhakti, već sljedbenici, često izvenski pokazuju simptome poniznosti. Hare Krishna, hvala, molim, oprabu, tvoj sluga i tako dalje. Ne znam koji su sve simptomi tog izvenskog djelovanja. Ali zapravo mi dalje zadržavamo stav arogantnosti i superiornosti odnosno na druge. I dalje zadržavamo stav uživatelja i kontrolora. Dakle, to ne funkcionira tako. Poniznost znači pravilna vizija realnosti. Pravilna vizija realnosti je shvatiti da smo djelić i čestica Boga i da smo istovremeno u izvjesnom smislu potpuno beznačajni. Svijet prolazi vrlo brzo pored nas, ljudi se rađaju umiru nevjerojatnom brzinom, ne samo ljudi nego sva živa bića, mijenjaju tijela i svijet nastavi funkcionirati kao da nikad nismo ni postojali. A u isto vrijeme, svako individualno živo biće je toliko značajno da kada prihvati
stav poniznog služenja s ljubavnom predanošću, Bog postaje podređen tvojoj ljubavnoj predanosti živo biće. Toliko značajno živo biće jeste u isto vrijeme i toliko beznačajno isto vrijeme. To znači vizija realnosti. Kad to shvatimo, onda zapravo djelujemo uvijek kao sluga, shvaćajući da sve što nas okružuje je očitovanje božanske energije i stoga treba biti uključeno u božansku službu. Na način da sve vidimo zapravo u odnosu s Bogom. I vlastito tijelo, i suptilno i grubo, znači i misli, osjećaje, želje, i fizičko tijelo, i sve resurse koje nas okružuju, i jednostavno djelujemo kao sluga Boga. Shvaćajući da je to naše prirodno stanje. To znači biti ponizan zapravo. I samim tim postajemo prirodno istrpljivi i tolerantni i sve ono što su zapravo vrline ili kvalitete duhovno probuđene osobe. Ako shvatimo da nismo kontrolori i uživatelj, onda smo prirodno strpljivi i tolerantni. I shvaćamo da sve što se događa je zapravo namijenjeno u našem učenju najvažnije lekcije, to je lekcija nesebičnog služenja, nesebične ljubavi. I u tom smislu je Prabhupada jedan od najznačajnijih predstavnika vedske duhovne misli i indijske duhovne misli, zato što ne samo da je predstavio briljantne tekstove, već on to živio u svom svakodnevnom životu. Dakle, ne povremeno, ne pred svjetlima pozornice, nego konstantno u svakodnevnom.